Evo, dame i gospode, ja vas pozdravljam u ime nas, socijaldemokrata. Želi bismo na ovoj preskonferenciji komentirati malo ono što će uslijediti, evo, za sat vremena, glasovanje u Hrvatskom saboru, specijalno ili posebno određujući se spram dva zakona koji mi se čine da trebaju biti prokomentirani i da prokomentiramo način na koji će glasati Hrvatski socijaldemokrati kao najbrojniji oporbeni klub u vezi ta dva zakona. Dakle, današnje glasanje u ta dva važna zakona, Zakon o hrvatskom jeziku i Kaznenom zakona, potvrdit će kako je to razvidno iz rasprave koje su vođene, čini mi se, sljedeće. Prvo, da HDZ nema nikakvih skrupula, da za njih ne postoji niti jedan takozvani viši interes kojega oni ne bi bili u stanju podrediti svojoj manipulativnoj borbi za poneki glas više. Drugo, da u toj borbi su spremni podmetnuti i kukavička jaja, nuditi šećerne kockice da bi se osigurao za rezultat, za društvo maligan rezultat. Da je temeljni princip njihova djelovanja ne društvena suglasja na temama i pitanjima o kojima je ono poželjno i nužno, već daljna dezintegracija, podjela i stvaranje takozvanih unutarnjih neprijatelja. I treće, da dio oporbe pristaje biti dio te perfidne igre, sekundirajući joj, nabacujući svojim tezama i stavovima baš ono što HDZ hoće, krunske dokaze da su oni nacionalno, državno i društveno odgovorni, a da to oporba tobože nije. Stoga ova dva zakona socijaldemokrati neće glasati niti kao HDZ i njihova većina, niti kako se najavljuje iz takozvane lijeve oporbe, mislimo ovdje na SDP i Možemo. Glasat ćemo drugačije i od jednih i od drugih. Dakle, Zakon o hrvatskom jeziku glasat ćemo suzdržano. To ne zato što ne bismo imali politički jasan stav o tom pitanju, nego naprotiv, jer smatramo da uz ovo obrazloženje to je jedini mogući način na koji se može glasati o ovom zakonu. Zašto? Prvo zato, zašto ne možemo glasati, ne možemo i ne želimo glasati protiv toga zakona. Prvo zato što je nedvojbeno da je jezik temeljno identitetsko uporište nacije i kulture i da zaslužuje biti dio zaštićenog kulturnog dobra prvoga reda. Jer mislimo da Hrvatski sabor ima i povijesnu obvezu iskazivanja poštovanja prema generacijama naših ljudi, pojedinaca, koji su kroz povijest se borili za taj naš hrvatski jezik. Jer ne bježimo od činjenice da je upravo jezik, taj hrvatski jezik, bio predmet političkih prijepora, prisezanja, posezanja, prisvajanja i izvor ključnih povijesnih sukoba na ovom prostoru koji traje gotovo 200 godina i da o tome i naša generacija ima obvezu iskazati svoj stav. Sljedeće, jer smo i kao stranka hrvatske ljevice dužni, stranka koja ima jasne stavove i jasne vrijednosti, dužni biti na tragu onih ljevičara koji su, na primjer, inicirali, sastavili i potpisali povijesnu deklaraciju o nazivu i položaju hrvatskog jezika i da su mnogi zbog te činjenice trpjeli i progone i pogrome različitih vrsta, uključivo i velikog Miroslavu Krležu, koji je također imao, snosio političke posljedice za potpisa na tu deklaraciju. Oni su pridonijeli da 72. hrvatski jezik uđe u hrvatski ustav i da na taj način bude zaštićen. To su razlozi zašto ne možemo glasati protiv. Zašto ne možemo glasati za ovaj zakon? Prvo, ne zbog neke odredbe koje u njemu piše, ne zbog strukture tog zakona,
ne zbog nomotehnike. I taj zakon ili deklaracija, možda bi bilo i bolje da smo donijeli deklaraciju, nije pripremljen na način koji bi osigurao što je moguće širi nacionalni i politički konsenzus na ovom pitanju koje zaslužuje tu vrstu napora i koji bi značio da oni koji iniciraju inicijativa istina od Matice Hrvatske, da prepoznaju važnost jednog ovakvog pitanja. U pripremi ovoga zakona vidimo već više puta od HDZ-a demonstriran pokušaj stvaranja baze, alata za mjerenje domoljublja i hrvatstva sa svrhom prikupljanja jeftinih političkih bodova tipa oni koji su glasali za zakon, to su dobri Hrvati, a oni koji ne glasaju, to su vjerojatno škuri, mali i crni. Nećemo HDZ-u biti skutonoše u takvome poslu. Nama, socijaldemokratima, je dosta desničarskog prisvajanja nacije, zastave, jezika, himne, domovinskog rata. Nama je dosta onih koji svojim stavovima o tome sekundiraju svojim neznanjem, ignorancijom i tobožnjim oponiranjem, zapravo produbljujući tu vrstu podjela i pomažući prisvajanju. Ovaj zakon ne samo da će podijeliti sabornicu, on će sasvim sigurno proizvesti produženje, ako ne i produbljivanje i rasprava među jezikoslovcima i omogućiti da se negativno iskustvo koje imamo i u ovih 30 godina, a mnogi pušu i na hladno sjećajući se nasilnih pokušaja desrbizacije hrvatskog jezika 90. godina uvođenjem potpuno obskurnih izraza i tako dalje, izmišljanjem umjetnog jezika. Dakle, ništa od toga što je bilo potrebno proizvesti ovim zakonom neće se postići, nego će biti upravo obrnuto, rezultat loš u najmanju ruku za društvo. Kad je riječ o kaznenom zakonu, onda je ovdje kao šećerna kocka ponuđena činjenica da ono što mi socijaldemokrati već 2 godine snažno zagovaramo, što smo inicirali, više puta obznanjivali i tako dalje, da u ovoj zemlji postoji posebna vrsta kriminala, posebna vrsta ubojstava koja se događaju ženama zato što su žene i da se femicid treba uvrstiti u kazneni zakon, to se u ovom zakonu, predlogu zakona dogodilo, ali na koji način? Da se u isto vrijeme podmetnulo i nešto na što mi ne možemo pristati, zbog čega ćemo glasati protiv ovoga zakona, a to je pokušaj da se umanji, u najmanju ruku, ako ne i onemogući, javni interes i mogućnost građana ove zemlje da saznaju, velim, u javnom interesu, sve ono što zapravo prijeti normalnom funkcioniranju ove zemlje, potonule i ogrezle u nepotizam, kriminal, korupciju i različite oblike nezakonitoga prisvajanja općih društvenih dobara. Zato ćemo glasati protiv i mi po načelu da je 100 od 100 članaka 99 savršeno, ako je jedan od tih članaka protivan javnom interesu, ne možemo biti za takav zakon. Evo, to su obrazloženje onoga kako ćemo glasati na današnjem glasanju. Koliko imate pitanja još o nečemu ili o ovome, izvolite. Vezano za jučerašnje predstavljanje i uredbi od strane vlade i koeficijente i prijedlog povećanja plaća, što vi kažete
kažete sve o tome kako je vaše mišljenje, je li to nešto dobro što će dovesti do pozitivnih pomaka ili pak može dovesti do većih razlika između zaposlenika pa čak i posljedično do vala štrajkova, kako kažu neki vaši kolege iz oporbe? Način na koji se ušlo u reformu plaća, donošenjem zakona o plaća, način na koji se uređuju i određuju te uredbe, govore također ono što, čemu sam govorio malo čas, o nepostojanju ozbiljne volje da se na važnim pitanjima, pitanje politike plaća, koja je usput da kažem Hrvatska nema 30 godina, radi na jedan puno sustavniji, puno ozbiljniji, puno pripremljeniji način nego što je to bio slučaj i sa zakonom o plaćama i sa uredbama o koeficijentima. Činjenica da su ključni akteri, između ostaloga i sindikati, iskazali svoje veliko nezadovoljstvo, ne samo visinom plaća koje će rasti, nego primarno osjećaj nepravde i podcijenjenosti pojedinih zanimanja u odnosu na neka druga, pojedini poslovi i tako dalje, govori o loše napravljenome, urađenom poslu. Dakle, nije sporno da su povećanja velika kad se vide u pojedinim, za pojedina zanimanja, pojedine poslove, ali ako ona stvara i osjećaj nepravde kod ljudi, time se nanosi velika društvena šteta. A ono što je trebalo biti temelj reforme javne uprave, a to je upravo politika plaća, neće pripomoći da ta javna uprava, odnosno javni sektor, bude efikasniji, da bude više u funkciji građana i gospodarstva nego što je to bio slučaj do sada. Mislite da će biti štrajkova? Ja to ne mogu pretpostaviti. Ja, koliko vidim, dio službenika, dio ljudi koji rade u javnom sektoru nije nezadovoljan visinom, više ih, dakle, smeta ta nepravda kada se uspoređuju pojedina zanimanja. Ono što je trebalo biti razvidno i što je vlada mogla javno deklarirati i opravdavati je stav da iz ove zemlje odlaze najkreativniji, najbolji u smislu kompetencija, najpotentniji, ljudi u čije obrazovanje ova zemlja uložila ogroman novac, koji taj novac mogu isporučiti i vratiti svojoj zemlji i da smo ih predali zapravo drugima jer oni odlaze i napuštaju ovu zemlju. I to što su mogli dati Hrvatskoj, daju Njemačkoj, Francuskoj, Irskoj ili ne znam bilo kojoj drugoj zemlji. To je mogao biti razlog da se jasno kaže da će se preferirati ona zanimanja, one profesije koje su najugroženije i koje su najkonkurentnije na europskom tržištu rada. To se nije učinilo, nego se ide na, velim, doista ove čudne pokušaje balansiranja, ne znam iz kojeg prsta isisanih parametara. Jučer smo vidjeli i vladin prijedlog i u Sabor je upućen također taj prijedlog da kandidat za glavnog državnog odvjetnika bude Ivan Turudić. Je li to prema vašem očekivanju i što kažete na jučerašnju reakciju Ureda predsjednika Republike koji kaže da je to nedopušten pritisak na institucije, da je riječ o porobljavanju i da je to zapravo dio zlokobnog paketa koji se Hrvatskoj poklanja u oči izbore? Evo to će kolega. Moj prezimen. Zahvaljujem na pitanju. Dakle, evo, i Davorko je govoreći o hrvatskom jeziku govorio i o problemima koji se pojavljuju u hrvatskom društvu. Naime, netko tko je toliko usko povezan sa HDZ-om, a povezan je, netko tko vuče, a nemam bolju riječ, tko vuče repove za sobom određene, pa čak i u nekim spisima uskoka, nije osoba koja bi trebala biti na čelu odvjetništva državnog. I to je sve što mogu reći o tom. Dakle, osoba koja bi trebala biti državni odvjetnik je svakako neovisna osoba, stručna osoba, osoba sa neokaljanim ugledom i onda bi mogli očekivati nekakav rezultat. Nije nužno da ta osoba dolazi iz državnog odvjetništva, puno su nužnije ove tri karakteristike. Nažalost,
nismo našli takvog kandidata i ovo što HDZ sad predlaže, imam dojam da je to, ne znam, vraćanje valjda nekakvih usluga i postavljanje pozicija za budućnost. Loše za cijelo društvo, ukratko. Ja bih još imao samo vezano uz Međunarodni dan obilježavanja, dakle, sjećanja na žrtve holokausta, pa ako će neko od vas komentirati. Koliko je u današnje vrijeme bitno slati tu poruku, pogotovo kada govorimo o globalnim kretanjima u tom smislu? Hoćeš ti ići, ja? Da. Ja mislim da se činjenica najstrašnijeg zločina ili jednog od najstrašnijih zločina u povijesti čovječanstva ni na koji način ne bi smjelo kompromitirati bilo čim što se događa danas u svijetu, niti na bilo koji način dovoditi sa situacijom u Izraelu i ratom koji tamo traje nesmiljenom žestinom. Dakle, odnos, pijetet, poštovanje prema žrtvi, prema ljudima koji su besprizorno ubijani samo zato što su drugačije nacionalnosti ili drugačije vjere, je nešto što mora kontinuirano biti opomena generacijama koje žive, da se takvo nešto mora spriječiti u začetku i u nastanku. Dakle, ne bih povezivao taj povećani antisemitski osjećaj i kritiku onoga što se od nekih ocjenjuje neprihvatljivim, pa i od nas, kad je riječ o stradavanju civila i nedužnih ljudi, sa onime što se dogodilo u Drugom svjetskom ratu.